i oni su otvorili vatru. U epilog je bilo troje poginulih i više ranjenih, naravno sa strahom da se incident ne izrodi u nešto više. Ipak američka istraga je pokazala da su Talijani prvi otvorili vatru. Ali takve, kažem, to je nekako najžešće od svih situacija koje su se dogodile, ali takve incidentne situacije bile su gotovo stalne. Na mirovnoj konferenciji do sporazuma između jugoslavenskih i italijanskih vlasti nije došlo. Naravno, obje strane su nastojale izvući argumente. Hrvatska, odnosno jugoslavenska strana službeno se pozivala na popise stanovništva, dakle na činjenicu da Talijana ima vrlo malo u onim mjestima gdje ih je bilo, to je bilo ne 5-10%, a takvih mjesta nije bilo mnogo u Dalmaciji. S druge strane, Talijani su pokušavali prikupiti potpise kako bi dokazali suprotno i u svrhu toga su i na okupiranom i na neokupiranom području dijelili hranu besplatno, ali naravno pri podjeli te hrane bi tražili da im ljudi potpišu, a potpisivali su zapravo da se izjašnjavaju za priključenje Italiji. Još uvijek je i nepismenost bila velika, tako da je vrlo upitno koliko ljudi uopće znalo što potpisuje. Tu čudnu situaciju je recimo u pismu Anti Trumbiću, predsjednik zemaljske vlade za Dalmaciju Ivo Krstelj komentirao, spomenula sam, dakle, i problem i oskudice i gladi, je glad suzbijena, ali još uvijek je oskudica ostala sve, dakle, do još možda te 2-3 godine prve poratne. On kaže da u ovoj situaciji neko osnuje kinesku stranku i da ljudima podijeli hranu, tražeći da se izjasne kao Kinezi, bilo bi ih koji bi se izjasnili kao Kinezi. Dakle, jednostavno se nastojalo manipulirati i na jednoj i na drugoj strani. Situacija je na kraju riješena Rapalskim ugovorom. Zadar, Lastovo i Palagruža su ostali Italiji. Italija je morala napustiti ostala područja i Dalmacije. Naravno, Istra, ali nekako se koncentriram, ispričavam se samo na ovo dalmatinsko područje. Ostala područja Italija morala napustiti, no to se napuštanje jako oteglo, tako da su zadnja područja napustili tek u proljeće 1923. godine. Tek tada je na neki način mogu početi normalan život u pokrajini. Talijanskoj manjini je Rapalskim ugovorom zajamčeno pravo izbora državljanstva. To je način na koji se inače u međuratnom razdoblju rješavalo manjinsko pitanje. Dakle, nije se jamčilo prava manjine na nekom teritoriju, nego se ta manjina mogla, nego je ta manjina mogla uzeti državljanstvo svoje matične države, u kojem slučaju bi matična država štitila njihova prava, dakle, brinula se da imaju škole i vjerske obrede na vlastitom jeziku. Međutim, takvo rješenje se dugoročno nije pokazalo povoljno, zato što oni cijelo vrijeme ostaju strani državljani, ne uklapaju se u lokalne organe vlasti, ne mogu ni sudjelovati kao strani državljani ni na izborima. Tako da će ta manjina i dalje ostati na neki način jezgra koja će i dalje potiho tražiti priključenje Italiji i to će se onda vući sve do Drugog svjetskog rata i nove talijanske okupacije. Sama zemaljska vlada za Dalmaciju u početku je, dakle, zaista imala dosta široke ovlasti kada je uspostavljena. Nakon ujedinjenja ona je preimenovana u pokrajinsku vladu za Dalmaciju. Na prvi pogled samo formalna razlika, međutim neće biti samo formalna jer kao pokrajinskoj vladi u državi koja postaje sve centraliziranija, su joj oduzimane ovlasti, tako da je na kraju pred svoje ukidanje, dakle pred uspostavu Splitske i Dubrovačke oblasti, zapravo imala ovlasti samo u pitanjima gospodarstva,
odnosno imala je dva odjela, jedan za trgovinu i obrt i jedan za poljoprivredu. Eto, ja bi s tim zaključila, a nadam se da će biti pitanja za sve ono što nekako možda ili ostalo nejasno ili što nekog dodatno zanima. Koliko su Amerikanci ostali? Do Rapalskog ugovora. A došli su, prvi brodovi već dolaze u studenom, a stalno su nazočni od prosinca 18. Oni su davali, ali i to nije bilo problematično, jer pritom nisu tražili nikakav potpis koji bi imao političku težinu. Mislim da su ipak njihova težina najbitnija bila, da su sad dani malo ljudstva. Yes, je. Bio je vojni brod, odnosno Krstar Zrini, Sloveča, sastavna Amerikanica. Oni su više brodova bili dobili zapravo za korištenje. Dobili su i pojedine prostore, recimo u Splitu za korištenje, na primjer zgrada današnjeg arheološkog muzeja koji je bio dovršen pred rat, ali nije bio useljen, je bila njima recimo prepuštena kao američki klub i tamo su imali skladišta hrane. Oni su čak priličnu ulogu imali i u životu Splita i drugi punkt na kojem je bilo više savezničkih brodova je Boka Kotorska. Dakle, u Kotori u Splitu su prilično sudjelovali uopće i u životu stanovnika sa svim, dakle i sa ovim podjelama hrane, ali i u sportskim natjecanjima, u kulturnim priredbama i zapravo je bilo izuzetno važno njihovo svjedočenje o kulturi stanovništva, da tako kažem. Naime, jedan od razloga na koji su se Talijani pozivali pri okupaciji Dalmacije, iako su morali priznati da je većina slavenska, je taj da je talijanska kultura viša, dakle da se radi o stanovništvu koje je na nekom niskom stupnju razvoja. I ovi su upravo organiziranjem i kazališnih predstava i raznih kulturnih manifestacija na koje su pozivali Amerikance nastojali tu sliku razbiti i upravo američka onda svjedočenja i njihovi izvještaji dalje njihovim vladama su bitno pripomogli uopće razvoju situacije i političke. Eto, još netko. Recite. Jeste li se možda bavili pitanjem koliko se crkva se i crkva i učitelji. Da. Naime, kod svih ovih zbivanja zapravo uvijek glavnu ulogu su na neki način imali oni ljudi koji su najobrazovaniji u svojim sredinama, pogotovo je to vrijedilo za seoska područja. Dakle, uvijek su tu i svećenici i učitelji, oni koji su se brinuli i o hrani, ali i o obrazovanju stanovništva. I recimo na okupiranim područjima će zato oni prvi doći i pod udar talijanskih vlasti. Talijanske vlasti nisu išle u neka masovna protjerivanja, ali u pravilu su učitelje i svećenike prve ili zatvarali ili ih doveli u takvu situaciju da su se morali skloniti sa okupiranog područja. Međutim, što se tiče dakle, posebno ove podjele hrane, problem je bio toliko težak 18. godine da je Caritas u većini dalmatinskih gradova morao zatvoriti pučke kuhinje jer ih nisu imali čime opskrbiti. U Splitu još, na Braču su recimo zatvoreni, u Splitu još nekako imao uvjeta za rad, ali jedva. To onako jedva pokušavali su sakupiti od građana nekako pomoć da se nekako održi. Ali u vrlo teškom stanju uopće i ta podjela bila. Eto, zahvaljujem. Se može ovo što se nekako radilo, dakle, po izvještajima općina ili po novinskim izvješćima. To ovo što sam već spomenula, recimo kolega Vrandečić je za
Brač proučavao, to je članak koji će izaći sad u ovom zborniku od 1918. u izdanju instituta. On recimo navodi da je u onim mjestima gdje čak bilo možda jedan do dva sprovoda mjesečno, u listopadu bio po jedan sprovod dnevno, na vrhuncu po pet sprovoda dnevno. Ja sam se bavila Splitom, dakle tu je recimo od 3 do 4 sprovoda dnevno, što bi bilo uobičajeno, narastao broj na 15 sprovoda dnevno. Međutim, točan broj osoba nije nitko zbrajao. Ima, tu je malo problem, za to bi trebalo ući u građu matičnih ureda, a ona nije baš otvorena za istraživanje do isteka 100 godina. Splitska je građa uništena, ne znam što je sa građom bolnice u Šibeniku i u Zadru. Bilo je. Bilo je čak i kroz cijelu 19. no nije više bilo ovakvih razmjera problema. Dijelom je možda to zasluga i tome što se konačno i liječnička služba vratila nekako u normalu nakon demobilizacije, ali što je prehrana ipak postupno postajala bolja, pa je stanovništvo ipak imalo nešto bolji imunitet. Recite. Općine su same plaćale liječnike i to je u velikoj mjeri ovisilo onda o imovini općine. Veća mjesta su redovito imala, dakle poput Sinja. Otočna mjesta su gotovo sva imala. No, manja i udaljenija sela u Zagori vrlo rijetko. I to će čak dugo ostati problem, dakle ne samo u ovoj poratnoj situaciji, nego dugo kroz razdoblje kraljevine će ostati problem da je bilo mnogo i upražnjenih mjesta na koja nisu imenovani liječnici. Eto, još netko. Dobro, onda se zahvaljujem svima. Nadam se da je bilo koliko toliko zanimljivo. Hvala što ste po ovoj zimi došli. Idemo se sad opet malo smrzavati. Eto. Aha, sad me morate otkačiti. Hvala vam još jednom, kolege i kolegice. Na kraju ove godine ne preostaje mi ništa drugo nego vam zaželjeti sve najbolje u idućoj. Nismo godinu dana stariji, nego smo godinu dana iskusniji, jel? I vidimo se 18. siječnja. Hvala vam lijepo.